Poštovani gledatelji Prvog TV, lijep vam pozdrav i dobrodošli u emisiju Zdravlje na prvom mjestu. Tema današnje emisije su proširene vene, a nešto više o tome reći će nam doktorica medicine Andreja Kordić, specijalistica radiologije. Dobar dan doktorice Kordić i dobrodošli u program Prvog TV. Dobar dan i vama. Evo, navela sam našim gledateljima da je tema današnje emisije proširene vene. Pa što su to proširene vene, odnosno koji je razlog oboljevanja vene? Vene su krvne žile koje omogućavaju protok krvi od stopala prema srcu. Da bi to mogle kontrasile teže, one imaju venske zalistke. Uslijed popuštanja venske stjenke popuštaju venski zalisci i krv se zadržava u krvnim žilama, odnosno venama, i dolazi do proširenja. One se šire, postaju vijugave, krivudave i to su takozvane varikozne vene. Koje su simptomi proširenih vena i koje su posljedice neliječenih vena? Prvo se javljaju simptomi u obliku teških umrlih nogu, zatim trnci, žarenje, peckanje, svrbež. Na nogama ne moraju se tada javljati nikakve vidljive znakovi. Nakon toga mogu se prvi kožni znakovi javiti u obliku kapilara. To su sitne krvne žilice poput paučine koje mogu biti samostalno, znači bez ikakvih simptoma, ili mogu biti u obliku žarenja. Tada to smatramo u prvom redu kao jedan estetski problem. Napredovanjem simptoma slijedi drugi stadij, a to su već te proširene varikozne vene, kad se radi u biti o zdravstvenom problemu, to više nije estetski problem, to je takozvana CEA klasifikacija. Napredovanjem i dalje, znači dolazi do zadržavanja krvi u nogama i dolazi do otoka nogu ili edema, takozvanog. Zadržavanjem krvi u nogama dolazi do stvaranja rasplodnih produkata krvi i dolazi do oslobađanja rasplodnih produkata u površni sloj koji se očituje kao tamnim mrljama na koži, takozvanim hiperpigmentacijama ili takozvanim hipostatskim dermatitisom. To u sljedećem stadiju uzrokuje oštećenje kože, koža postaje tanka, sklona vrlo brzo i jednostavno pucanju, i sljedeći stadij, znači slijedi otvorena rana ili venska rana, takozvani pulpus, koji u početku zacijeljuje, a nakon toga dolazi i do krajnjeg stadija kada te rane više ne zacijeljuju, inficiraju se, i to je jedan začarani krug. Recite mi, na koji način se dijagnosticiraju proširene? Znači, bez obzira na kliničku sliku ili stadij bolesti, potrebno je napraviti detaljan pregled, a on se radi color doktorom, to je ultrazvučna metoda koja je brza, koja je bezbolna, nema zračenja i daje nam detaljan uvid u stanje kako površnih, tako i dubokih vena. Pretragu radimo u našoj poliklinici MAK, a ono što moram naglasiti da jedini u regiji radimo i dijagnostiku, novu dijagnostičku metodu koja je predstavljena u petom mjesecu na našim redovitim edukacijama. Zadnja je bila znači ta koju je predstavio dr. Obermeier, a naziva se sourcing, gdje možemo postaviti dijagnozu na otvorenoj rani, odnosno ulkusu, venskom ulkusu. U stojećem stavu pritiskom na ranu otkrivamo uzrok venske hipertenzije ili povišenog venskog traka kao uzrok bolesti. Evo, za one koji ne znaju, gdje se točno nalazi poliklinika MAK? Poliklinika MAK se nalazi u Mostaru, u centru grada, nadomak svima, u Kradideka Bunčića 144. Je li dovoljno koristiti kreme, gelove i slične proizvode koji su namijenjeni liječenju ovih proširenih vena? Nažalost, sve su to proizvodi koji nam samo olakšavaju simptome. Nema čarobne kreme za vaše probleme. Znači, tu su, osim tih krema, ja moram spomenuti i kompresivne čarape, koje imaju važnu ulogu ne samo u prevenciji, ali i u terapiji. U smislu, znači, one se propisuju i nakon terapijskih postupaka i zahvata. I ono što je problem, nažalost, na što sam naišla u svojoj praksi, da treba znati da postoji problem u propisivanju kompresivnih čarapa. Znači, treba koje se propisuju samo jedino na temelju doplerskog pregleda, jer ni ja ne mogu procijeniti koji vam treba stupanj kompresije. Potrebno je propisati koju vrstu čarape vam treba, koji stupanj kompresije, i čarape se propisuju po mjeri. Nažalost, to ne znaju ni naši liječnici koji taj problem vrlo često i zanemaruju. Postoji li kakav način odgode ili sprječavanja venske bolesti?
postoje mjere prevencije. Znači, one se preporučuju kod osoba koje spadaju u rizičnu skupinu. To su osobe koje su imaju nasljedni faktor, znači imaju sklonost nastajanju obiteljski. One koje stoje dugo, znači frizeri, trgovci, zatim teška fizička aktivnost i nošenje teških tereta, osobe koje imaju sklonost stvaranju tromboze, hormonska terapija, sve to znači može uzrokovati znači veću sklonost. Što se tiče mjera prevencije, tu spadaju znači nošenje udobne odjeće, smanjenje tjelesne težine, prestanak pušenja, umjerena tjelesna aktivnost, dapače. I sve to možemo mi provoditi, ali nažalost teško je u potpunosti spriječiti nastanak vena. Recite mi, koje su mogućnosti liječenja proširenih vena? Otkrivanje bolesti kolordoperom omogućava nam da već u ranoj fazi možemo uočiti vensku bolest i na taj način tretirati ih minimalno invazivnim metodama poput lasera i sklerozacije pijena. Laserska metoda, to je endovenska laserska ablacija, znači kojom bez velikih rezova kroz iglu ulazimo u vensku stjenku i djelujemo znači laserskim zrakom na sve dijelove venske stjenke i na taj način nije potrebno vaditi venu, već nju organizam razgrađuje kroz par mjeseci. Još jedna prednost lasera jest da možemo tretirati površne vene, znači to su dvije vrste lasera, ovo je bio unutrašnje, ovo za unutrašnje vene, a ovo je za površne vene, gdje možemo tretirati znači one površne kapilarice veličine do 2 mm, koje znači su estetski problem. A može li se samo jednom metodom riješiti problem proširenih vena? Znači naša populacija je slabije educirana i dolazi već u razvijenim stadijima proširenih vena, znači kad su vene onako proširene, vijugave. Tada ne može samo jedna, znači laserom ne možemo recimo tuda pomoći samo, ali tada možemo kombinirati više metoda. Znači tu možemo kombinirati nakon određenog laserskog zahvata sa mini flebektomijama i sa sklerozacijom u istom aktu ili nekoliko mjeseci nakon toga, već što utvrdimo na temelju zahvata, na temelju dijagnostičkog pregleda i u dogovoru s pacijentom. Evo, možete li za naše gledatelje malo podrobnije objasniti što je to mini flebektomija i što je sklerozacija pijena? Mini flebektomije, to su minimalno invazivni kirurški zahvati koji se rade kroz ubodne, znači nema velikih klasičnih rana, nego to su ubodne rane kojima malim kukicama, takozvanim varadivim kukicama, izvlačimo venu kroz tu rupicu. Zatim sklerozacija pijenom, to je vršenje znači sklerozacije, odnosno uništavanje venske stjenke kemijskim agensom, gdje znači kemijsko sredstvo djeluje na vensku stjenku i ono ju skvrčava i uništava. Ono što vjerujem mnoge zanima je li zahtjev laserski uopće bolan toliko? Ovako, znači laserski zahvat se radi u lokalnoj anesteziji. Lokalnu anesteziju dajemo oko vene koju tretiramo. I to se osjeća kao znači jedno natezanje znači na kože i to je u biti ono što pacijenti osjećaju, kao on možda nelagodu. Sam laserski zahvat je apsolutno bezbolan i u principu pacijent osjeti da se nešto radi, ali ne osjeti nikakvu bolu. Znači to je kao kad odete kod zubara i dobijete anesteziju. Što nakon zahvata, koliko treba mirovati, je li uopće potrebno mirovati? Laserski tretman nam pruža mogućnost znači, da pacijent to ambulantno odradi, a to znači da nakon zahvata nema mirovanja, pacijent ustaje i šeta. S obzirom da naši pacijenti dolaze u kasnim stadijama, znači laserski zahvat često kombiniramo sa mini flebektomijom. Nakon lasera, već nakon 3 dana se vi možete vratiti u normalnu fizičku aktivnost, znači normalnim potrebama svojima, a ako kombiniramo sa mini flebektomijama, već nakon 7 dana se možete vratiti poslu, s time da ono što preporučam je izbjegavanje težih fizičkih tereta i aktivnosti do mjesec dana. Postoji li mogućnost vraćanja bolesti nakon obavljenih tretmana?
Bolest, to je često pitanje koje me pacijenti pitaju. U pravilu se radi o površnoj i nedovoljno detaljno urađenoj dijagnostici, kada naravno i nakon toga ne može biti urađena niti sam korektan zahvat. Kod nas se to ne može dogoditi. Zašto? Zato što vrlo rijetko se događa da ista osoba i vrši dijagnostiku i vrši terapiju. Znači, to se u našoj poliklinici radi i kod nas, znači, ja detaljno pacijentu napravim pregled, objasnim mu koji je problem, ukoliko je bio na prethodnom zahvatu koji nije uspio, pokažem gdje je problem i nakon obavljenog zahvata pokažemo da je vena zatvorena, znači sve je jednostavno i transparentno. A što je s klasičnim kirurškim metodama? Pa klasične kirurške metode poput krosektomije, to je takozvano znači podvezivanje ili stripinga, odnosno čuvanja, su u biti u svijetu već metode koje su zastarjele, koje se više ne rade. Ovdje bih citirala našeg profesora Varadija koji je doajen u terapiji i dijagnostici vena, koji je moj učitelj, jer bili smo na edukaciji kod njega i koji je izmislio one Varadijeve kukice, po njemu se zovu. Znači, on je spomenuo sad u petom mjesecu na kongresu da su to za ostale metode, znači da se više ne rade ako ne zna raditi mini flebektomiju i laserski tretman, da se ne treba ni baviti venom. Doktorice Korić, hvala vam na ovom razgovoru. Želite li vi još nešto dodati za kraj? Znači, redovita i kontinuirana edukacija našeg tima omogućava nam pružanje vrhunske usluge uz primjenjivanje najsuvremenijih metoda dijagnostike i liječenja. Moram naglasiti da tijekom redovite edukacije i zadnja naša u petom mjesecu ove godine u Frankfurtu još jednom je dokazala da smo vrhunski u regiji i da stojimo u bok svjetskih liječnika. Još jednom bih naglasila da svakom pacijentu pristupamo ponaosob individualno i detaljnom dijagnostičkom pretragom i preporučujemo terapijski tretman i ono što je idealno za njega i možemo kombinirati više metoda. I da se treba javiti na vrijeme da se spriječe nastanak varikoznih vena, a posebice ukusa koje u današnje vrijeme više ne trebaju postaviti. Hvala vam još jednom na ovom razgovoru. Zahvaljujem i vama. Dragi gledatelji, gledali ste prvo izdanje emisije Zdravlje na prvom mjestu, prve internet televizije u Bosni i Hercegovini, Prvog TV. Lijep vam pozdrav, do idućeg puta.